Dobar dan, dobro mi došli u emisiju Željko Marušić i gosti. Obećujem opet zanimljive goste i u nadi da ćete htjeti redovito gledati moju emisiju, da ćete postati pravi ovisnici. Boris Moćan je bio naš gost i kao počasni konzul Republike Obala Bjelokosti u Republici Hrvatskoj. Danas je gost kao prvi predsjednik Saveza izviđača Hrvatske. Danas, kako kaže, samo izviđač i uvijek izviđač. Dobar dan, gospodine Boris Moćan. Dobar dan vam želim. I ja. Sad ste mi rekli da ste i vi ovisnik. Da. Jesam. Pa evo, o izviđačima. Ili bolje rečeno, skautima na engleskom jeziku. Dragi moji, gospodin Boris Moćan je počasni konzul jedne lijepe afričke države, Obala Bjelokosti. Neću lomiti jezik na francuskom, već ću zamoliti moga dragog gosta da kaže kako se to na francuskom ta država zove. République de Côte d'Ivoire. I oni vole da se tako govori. Upravo na svim jezicima je. Svijeta. UN-ovom odredbom je donesena odluka da se u svim službenim dokumentima Republika Obala Bjelokosti piše kao Republika Côte d'Ivoire. A će mi bi to prošlo ako kažem Obala Bjelokosti? Nema uopće problema. No, imate vi i još niz drugih krasnih funkcija. Nećemo sad govoriti da ste i vlasnik uspješne tvrtke, ali ću reći da ste pravi osviješteni izviđač, da ste prvi predsjednik Saveza izviđača Hrvatske u samostalnoj Hrvatskoj. Tako je. I puno ste putovali. Jesam. Putovao sam i ranije, znači tamo 70-ih, a još i ranije 65-te, 66-te. Dok ste bili u pelenama, naravno. Naravno. Sa izviđačima sam počeo sa 10 godina starosti. Ozbiljno? Tako je, da. Evo sad, sljedeće godine će biti 70 godina mog članstva u izviđačima. 70 godina članstva. Ja sam član... To vas i mama još prije rođenja vas je učlanila. Tako je. Koliko dugo postoji Savez kao Savez izviđača Jugoslavije? Kada je to osnovano? Sjećate li se? Savez izviđača Jugoslavije? Da, to je bilo odmah neposredno iza 1950. Nakon rata, jel? Tadašnji, pogotovo u Zagrebu, bivši skauti hrvatski, su svojim utjecajem doveli do toga da se sve stvorili izviđači, pioniri izviđači, kao jedna sekcija posebno, i tako je onda krenulo. Prva četa Mladi partizan i ostalo, to je bilo početno razdoblje, i mogu vam reći da u Hrvatskoj je kad je krenula nova Hrvatska do tog datuma bilo otprilike blizu 40.000 izviđača. Wow. Da. Međutim, kako je došao rat i kako se sve to promijenilo, sada je otprilike 4.500 izviđača ili skauta u Hrvatskoj. Premalo. Vi ne biste vjerovali kako je izviđački pokret važan za život. Bolje od bilo kojeg građanskog odgoja. Nije li tako? Apsolutno. U skautskoj organizaciji, to je u izviđačima, svaki mladi čovjek ima šanse razviti sve moguće svoje sklonosti koje ima, jer program kojega Savez izviđača ima upravo takav da ih potiče kroz život u prirodu, u život u društvu zatim razne akcije u kojima sudjeluju kao učesnici, pa ili sade drveće, čuvaju prirodu, pomažu ljudima u nevolji ili neke druge obnove
škole gdje mogu naučiti iz, da budu, da znaju znanje zidara, električara, vodoinstalatera i tako dalje. A ne samo to, nego postoje i vještarstva koje oni polažu, pa onda recimo ako neko želi biti, imati vještarstvo bravara, mora otići na tjedan dana u bravariju i tamo biti kao na, ovaj, naučnik i izraditi ključ, sve one razne uvjete ispuniti i on dolazi na jednu komisiju koja onda provjeri njegovo znanje i upisuje mu vještarstvo bravara. Nevjerojatno. Da, da. Ali priznajte i vjere, priznajte spolne sklonosti, absolutno, prema svemu ste da, otvoreni. Da, da, da. I mislim da je dokazano da su izviđači i bolji poslodavci, da su uspješniji u životu. Da, je li tako? Da, je, tako je, zbog toga što oni koji imaju sklonosti, prirodne sklonosti, najčešće postanu voditelji patrola ili voditelji družina, iza toga voditelji ili predsjednici odreda izviđača, i tako sam ja također sve to prošao i čak postao predsjednik izviđačkog saveza. Evo. Izviđači putuju svijetom, druže se. Najzadnja priča u kojoj nisam bio ja, ali su bili naši hrvatski izviđači u hrvatskom kontingentu, bila je smotra izviđača svijeta u Americi. Country Road vodi me, da sad se mora sjetiti, West Virginia, tako je. Ovaj, gdje su bili kontingent negdje otprilike 80-ak naših izviđača, a bilo je preko 40.000 skauta iz cijelog svijeta, a skautski pokret broji blizu 70 miliona članova mladih ljudi. To je najjači pokret mladih ljudi u svijetu. Nevjerojatno. Da čujemo malo vaše doživljaje kada se susretnete s izviđačima ovako. Da, ja momentalno sam savjetnik predsjednice zbog mog iskustva i raznih drugih poznanstava koje imam. Kada treba određene stvari se posavjetovati, onda se posavjetujemo. Inače sam u mojem odredu izviđača koji se zove Savski Gaj u Zagrebu, stalni član, i tamo sam zadužen za međunarodne komunikacije i kad god me trebaju mogu me dobiti, povremeno dolazim i na neke sastanke, ali njihov rad je kontinuiran i dobro organiziran. Nadređene. Molim? Slušate nadređene. Bez obzira na godine. Ako, da, postoji predsjednica ovoga odreda, jel? I kad ona odredi određene stvari koje su u mojem na mojem području, ja ju sigurno da je poslušam, jer je to za dobrobit. Između ostaloga, ja sam obzirom da sam kak se to zove, imam firmu, ajde. Dakle, poduzetnik. Ja sam također i povremeno i donator. Bravo. Da. Tako da sam, evo imam i značke. Mm-hmm. Ova tu na žutome. To je da sam član Friends of Scouting Europe, znači Evropske fondacije skautske. A ova mala zlatna, to je Svjetska skautska fondacija, takozvani BP Fellow. To u cijeloj ovoj regiji ja sam jedini član takve fondacije. Dakle, i naravno i naša Hrvatska fondacija čiji sam također član. Kada su tako zanimljivi gosti, vrijeme brzo prođe, pa molim kratku priču iz Južne Amerike koju sam čuo u vašem konzulatu Republike Obala Bjelokosti. Dakle, priča je vrlo interesantna jer datira davno, a događalo se kao nedavno. Finale je nedavno. Dakle, kao mladić u srednjoj školi sam se dopisivao sa jednom djevojkom iz Perua. Mm-hmm. I dopisivao sam se i to je išlo neko vrijeme, i kao i druge stvari se mijenjaju, pa se i to prestalo malo. Dakle, tamo negdje 1900
94. otprilike. Išao sam kao predsjednik izviđača Hrvatske na parlamentarnu skupštinu, na skupštinu, godišnju skupštinu parlamentarne udruge skautske parlamentarne saveza, svjetskog saveza, da, tako je. I tamo sam bio i bili su i delegati iz Perua, a ovo je bilo u Santiago de Chile. I ja sam pristupio šefu tamo ove delegacije i rekao, znate, ja sam se dopisivao s jednom djevojkom, vi ste iz Perua, iz Lime, a ona je živjela u Limi, da li bi vi meni mogli pomoći da ja ponovo dođem do nje? On kaže, može, recite mi. I je rekao, ona se zove tako i tako, Suzana Roseo, otprilike toliko stara i tako dalje, i sve neke detalje. I on mene ovako gleda, veli, gospodine, pa je li to moguće? A ja bih rekao, što? Vi to nećete vjerovati. Ona je moja osobna prijateljica. Predivna. Da bi kasnije iza toga on to sve njoj ispričao i ona meni napiše pismo, jer je imala sad moju adresu i sve, veli, između 22 miliona peruanaca ti sretneš jednog od mojih rijetkih prijatelja. Rijetki. I to, i zar to nije nevjerovatno čudo, da u ovom svijetu, svijet je tako mali, nevjerovatno. Upravo tako. Čim progovorite nešto, neko se nađe, neko nekoga zna i evo, i već imate informaciju o nečem. I zato treba ići u izviđače. Treba, i tako je. Družiti se, pogotovo, jako dobro ste rekli, i naš sjeverni dio, Slavonija i ovo, pa onda zapad dio, pa onda Dalmacija i jug. Evo ove godine imamo 25. 8. ovog mjeseca ove godine u Lovincu je smotra izviđača Hrvatske. I tamo će se svi izviđači iz cijele Hrvatske naći i družiti i nove prijatelje sticati i nova poznanstva. Evo tako. Hvala lijepa, dragi gledateljice i gledatelji, Klince u izviđače. Tako je, tako je. Kako uživati u pogledu na tri države i jednu rijeku? Ako ste postavili takvo pitanje, krenite na krajnji sjeveroistok Hrvatske, u Batinu, jedino banensko mjesto na obali Dunava. Na rubu Banovog brda, odnosno Banenske planine s vrhom Kamenjak na 244 metra nadmorske visine, nalazi se 7 metara visoki spomenik Pobjeda. Ovaj spomenik rad je našeg u svijetu čuvenog kipara Antuna Augustinčića, čija se djela nalaze i u New Yorku ispred zgrade Ujedinjenih naroda, ali i u Ženevi i Addis Abebi. Taj obelisk sa spomenikom podignut je na mjestu velike vojne operacije poznate kao Batinska bitka, koju su zajednički izveli borci Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije, koja je tada prešla s partizanskog na uobičajeni način ratovanja, i Crvene armije, sastavljene uglavnom od Ukrajinaca, koji su već tada sanjali o svojoj državi u studenom 1944. godine, čime je oslobođena Baranja. U toj dvotjednoj borbi protiv Nijemaca poginulo je 788 jugoslavenskih i 1387 sovjetskih boraca, a ispod spomenika se nalazi kosturnica s posmrtnim ostacima njih 1297. S jedne i s druge strane spomenika su prekrasni brončani reljefi. Kada na tom mjestu vidite brzi Dunav, pomislit ćete kako ga je nemoguće preplivati. Ipak, u vrijeme najžešćih borbi, uspjelo je to ženi koju je narod prozvao Julka. Tako je narod, njoj u čast, spomenik i nazvao Julka. Podignete li pogled, vidjet ćete kako na vrhu obeliska ponosno stoji hrabra i borbena žena s bakljom u rukama. Nakon prekrasnog pogleda na Dunav koji spaja tri države, iz Batine ćete, nakon što ste barem malo uronili ruku moćni Dunav, otići tužni. Napušteni su gatori u kojima se čuvalo vino, samo je jedan kafić, a sve je prekriveno pustoši i samoćom. Čak su i ploče s natpisima ulica počele otpadati s pročelja.
A samo pred nešto više od 30 godina Batina je bila mali gradić sa 7 ugostiteljskih objekata, robnom kućom, tržnicom, čak s 2 ribarnice, a tu su bile i ljevaonica obojenog metala i kisikana, šumarijska uprava i turistička zajednica. Srećom, postoji putničko pristanište iz 2015. godine kojim žele privući riječne brodove za krstarenja u mjesto koje postoji još od kasnog brončanog i starijeg željeznog doba. Stand-up komičar Marko Dejanović nasmijao nas je prilikom snimanja emisije. Iskreno se nadamo da će i vas razveseliti svojim gledanjima na život. Za Biz Comedy ste znali, već sam imao 2 gosta. Sada dolazi treći, Marko Dejanović. Tako je. Jedan od osnivača, je. Predsjednik udruge. Tako je. Osmijeh. Osmijeh, ne. To samo za novac. A ne bi to bila nekakva kompenzacija, malo reklame na televiziji? A dobro, pa malo... malo sam se i nasmio. Pa, nešto. Sve ste uspješni, sve više dvorana osvajate u Hrvatskoj, malo gostujete i u inozemstvu, što je toliko su stand-up komičari postali popularni u Hrvatskoj? Pa svakako scena raste, domaća scena raste, ima sve više profesionalnih komičara kojima je to izbor, jedini izbor financija, tako da i sve više ljudi se trudi, naprosto koliko želiš raditi, toliko ćeš raditi. Ne znam, ja ovaj tjedan sad kad snimam ovo, samo u subotu ne radim. I sad, imaju znači, i žena i djeca, pa da, onda pitanje je da li je to toliko dobro, koliko, ali pogotovo i ova pandemija nas je natjerala ko glad, kad natjera ljude, pa onda kad vide malo hrane, malo se oslobode i onda počnemo rad ko maniti. Ganjamo svaku gažu, tako da možda bi malo mogli usporiti, ali za sad smo u toj, ono... situaciji, ne znamo kad ćemo... Kako ste preživjeli uopće koronu? Pa, radeć, doslovno, mi barem u Biz Comedyu smo se vodili filozofijom, idemo raditi pa makar pred 5 ljudi, ako mjere dozvoljavaju 5 ljudi, bit će pred 5 ljudi. Meni je padalo na pamet da zvučnik iznesem na balkon od zgrade i da počnem pričat samo da se radi, jer bilo je onih pravih tvrdih lockdowna da se ništa nije moglo, tipa 2 mjeseca. U komadu i to je bilo više psihički teško i financijski naravno, ali i psihički teško, svi smo mi žrtve vlastitog društva u kojem živimo i onda se osjećaš beskorisnim, kao pogotovo muškarac, ne radiš, ne privređuješ, koja je tvoja svrha da budeš u kući i da pereš suđe? Muški šovinista. Pa ne, to je tako. Moja rečenica je, žene kod nas u društvu, žene se cijeni koliko rode, a muškarce koliko rade. I to je to? Da, nema. Koje su teme od vaših nastupa? Ja osobno puno pričam o braku, o ženi, o stvarima o kojima se puno, o seksu puno pričam, o stvarima o kojima puno razmišljam, o tome puno pričam, volim. Možete li o seksu sad nešto ispričati, a da ne bude prosto, da mi se ne zgroze gledateljice? Malo je čudno kad oženjen muškarac priča o seksu, to kao da musliman priča o čvarcima, to je ta neka čežnja i jednostavno nema šta da pričam o nečemu čega nema, tako da... Da. Sad se više dadilja, jel da, djetetu? A ne mogu biti vlastitom djetetu dadilja, to da kažem, ovo se snima, mislim, to možemo možda kasnije takve izraze koristiti, ali ne, ja uživam sa klincem, mislim, ono, klinac je pametniji od mene, nažalost, pa me ubija pitanjima, ali dobro nam je skupa, tako da to je prednost kad radiš na večer, uglavnom onda preko dana možeš biti sa klincem. A što žena kaže kad čuje one vaše izjave na pozornici o ženskom erodu? Pa ništa, ona zna prijateljicama reći, nije to baš sve istina tako, jer naravno da mi preuveličavamo stvari, ja puno koristim istinite doživljaje iz vlastitog života, ali naravno da to uljepšavaš. Gdje vas žena najviše dovodi do ludila? Molim? Gdje vas žena najviše dovodi do ludila? A to je, nije problem, problem je sporazumijevanje naprosto između rodova. Stvari koje
koje su njoj očite, tipa ona se naljuti, više ja nju dovodim do ludila nego što ona mene, mislim, moramo biti svjesni da sigurno ja nju više iritiram nego ona mene, tako da ja mogu biti sretan da je imam, tako, ja s toga svjestan, ali to su sve nesporazumi i pitanja ko je šta kako napravio, ako se ljuti na mene moram se igrati pogađanja, emocija, umjesto da mi kaže ljuta sam zbog toga i toga, ne, neće priznat da je ljuta, neće priznat koja je to vrsta emocije, nego tek tri dana kasnije otkrije, ili ako se naljuti pa onda... Nakon tri dana suše otkrije. Nakon tri dana potpune, mislim, suše, da. Osjećaja kao da si gost u vlastitoj kući, onda odjednom otkriješ šta je to bilo, šta si pogriješio, ili banalne stvari poput zašto mi mora reći da nešto pospremim, zato što ja to ne vidim, vrlo jednostavno, jer mi nismo više, nemamo taj problem da ja neću nešto napraviti, problem je u tome da ja ne vidim iste stvari, meni je spremanje kreveta besmisleni Sizifov posao, jer tako i tako će žena i dijete leći u taj krevet kasnije, ja spavam na kauču, otac sam, ne možeš, nema prostora za mene u krevetu, ali takve stvari gdje ja ne vidim, nju umiruje, ona voli, ako je stres na poslu, nešto tog tipa, onda ona počne sređivati kuću, to je nešto gdje može imati kontrole, a ja ne dijelim taj isti opsesivno-kompulsivni poremećaj. Teško je sa ženama, osobito kad nam počnu pričati o bojama. Mi imamo četiri boje, oni imaju milijune boja. Pa dobro, meni žena ne priča više, ona, mi smo sad dovoljno dugo skupa da ne pokušava ona mene uvjeriti više, ona samo kaže i to je to. Jedino nekad se znamo, ako se ja zbunim, ona kaže neka boja, ja ne znam koja je to boja, ali uglavnom ona se tu prilagodila da moje je da poslušam. Nisam se ja sam obuko nikad u životu zapravo, ili majka, ili sestra, ili cura, ili žena, uvijek te neko drugi oblači, ja da se sam oblačim to ne bi dobro završilo. A tako je to? Ne, mislim, kupovanje odjeće i ona pitanje zar će takav izaći van i takve stvari, naprosto jedva čuvam jedne poderane tenisice za otići na brzinu u dućan u kući, ali moguće da sad dok me nema doma da mi izbacimo moje tenisice i nemam se pravo ljutiti onda. Pa vi ste u biti vrlo poučan čovjek kad čovjek dođe kod vas na stand-up. Mudar, mudrac. Ne samo izrazito sam seksipilan, toga sam svjestan, dugo godina sam pričao kako sam ružan i kako ne valjam i onda sam sad shvatio da lažem ljude i da naprosto sam vjerovatno najseksi komičar na hrvatskoj sceni, ne zato što to prakticiram, nego naprosto aura je takva i moram to napokon priznat skrušeno da griješio sam svo to vrijeme kad sam govorio koliko sam ružan i neprivlačan. A ne želi to izazvati ljubomoru kod vaše žene? Kod moje žene? Da, u odnosu na druge komade. Moja žena mašta da ja nađem ljubavnicu, da neko da joj skine taj teret s leđa. Svaka čast. Znači, teški ste. Pa ne bi baš ovako rekao. Ne, sad me je natjerala, kupila mi je za Božić pametni sat. Jer zna da sam dijete u duši, pa onda da volim se igrati sa tim tehničkim igračkama. Ja nisam znao da taj pametni sat, kad ležiš dugo na kauču, počne govoriti češće ustajte. Aha. I onda sad već mjesecima idem, dva mjeseca idem na treninge nekakve crossfit, tako da trenutno imam upalu svih mišića u tijelu, tako da, ali razvija se, polako. A treba i stajati na pozornici i klečati pred ženom. Treba biti u formi, u svakom slučaju. To, samo teško je koljena trenirati, to su više ovako kosti na dijelu i to ne... Marko, hvala lijepo na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu. Mađarski gradić Harkanj s vrlo ljekovitom sumpornom vodom. Prvo ćete zamijetiti da su ulice s višejezičnim natpisima i lijepim katnicama prilično puste, nekako kao u Slavoniji i Baranji.
svugdje su prisutni hrvatski i njemački jezik, kako zbog turista, tako i zbog hrvatske i njemačke samouprave. Slavonci vrlo rado odlaze tamo na kupanje, a u zadnje vrijeme sve češće kupci su u tamošnjim trgovinama, budući da je gotovo sve jeftinije nego li u Hrvatskoj. Članovi imućnije obitelji Botijani su još pred 200 godina, vidjevši kako se ljudi mažu ljekovitom vodom i ozdravljuju, izgradili prvo mali bazenčić, da bi negdje oko 1823. godine bili zabilježeni prvi masovni dolasci turista. Došao sam u proljeće, pa su mnogobrojni vanjski sadržaji bili zatvoreni, ali je zato bilo ugodno u zatvorenom dijelu toplica s unutarnjim i vanjskim ljekovitim bazenom, te, rekao bih, bazenom za zabavu, koji je od ukupno 18 bazena posebno primjeren djeci. Ne biste vjerovali, ali o gostima brine gotovo 150 zaposlenika. Za razliku od ostalih mnogobrojnih mađarskih termalnih lječilišta, samo se Harkanj može pohvaliti vodom bogatom sumporom, koji liječi mnoge bolesti, a posebno je dobar za kožne. Na svijetu su još samo dva takva mjesta, jedno u Meksiku, a drugo je Mrtvo more. Dobro je podsjetiti kako je sumpor važan nutrijent zaboravljen tijekom posljednjih desetljeća, ali još uvijek vrlo važan element prijeko potreban za održavanje zdravlja i sprječavanje kroničnih bolesti. Riječ je o elementu koji je osmi po redu najuobičajeniji element u ljudskom tijelu. Prirodni je sastojak tjelesnih stanica i mineral koji se nalazi koncentriran u keratinu i kolagenu, koji su važni za zdravlje kože, noktiju, kose, kostiju i zglobova. Ovaj dio južnog Zadunavlja ima izuzetno dobru mikroklimu s preko 2100 sunčanih sati godišnje, dobre cijene, što je važno u doba ove galopirajuće inflacije, te još uvijek nekada tako omiljenu tržnicu na otvorenom s vrlo jeftinim predmetima. Vlado Mihoci. Kada sam ga upitao kako ga potpisati, rekao je Bahaj. Jeste li ikada čuli za tu vjeru koja je zadnje nastala kao jednobožačka? I zamislite, nemaju svećenike. Sad mi je žao što nisam negdje proguglao i tražio koliko vjera postoji, odnosno religije u svijetu. Pretpostavljam da je broj nevjerojatan. No, postoje vjere koje su vrlo zanimljive, nazvao bih dobročudne. Sad će neki skočiti i reći, ali nemojte zaboraviti da mnoge vjere imaju i malo tužniju stranu, da ne kažemo i lošu. A jedna od tih vjera je dobra, Bahaj. Dobar dan, gospodine Vlado Mihoci. Dobar dan. Što je to Bahaj? Bahaj je najmlađa monoteistička vjera na svijetu. Nastala je prije otprilike 180 godina u Iranu. Osnivač je bio Bahaullah. On je za nas Bahaje bio u rangu Božeg proroka. Dakle, mi, kao Isus, Muhammed i tako, tako dalje. Je, mi imamo ovoga njega kao Božeg proroka koji je donio najnoviju poruku za svijet. Bahaji govore da je pojavljivanje Božjih proroka nešto što nam Bog daje kroz prošlost i davat će nam uvijek u budućnosti. Smatrate da je, sad govorimo naravno o monoteističkim religijama, znači točno, o vjerama gdje postoji samo jedan Bog. Jedan Bog. Smatra da je za sve jedan Bog. U stvari, Bog je i onako bezimen. Znači, da. Allah, Bog, što god rekli, svata imena, sve to istu, znači nepoznanicu. Bog. Tako je. Da. Bahaji to kažu da nema razlike među religijama. Znači, ta duhovna osnova religije, gdje Bog govori o tome na koji način mi trebamo živjeti na zemlji da bismo živjeli u miru i prosperitetu, je od praiskona jednaka i ista. Išten je Bog u jedinom vjerskom hramu Bahaja, bio sam u Kampali,
u Ugandi, glavnom gradu Ugande. Dojmilo me kako je sve prije svega prelijepo uređeno, sve je zelenilo. Rekao bih da je onako u zen stilu, načinu hrvatski rečeno uređeno. Zanimljiva je zgrada. Da, sve su zgrade tih Bahai hramova arhitektonski učinjene na isti način. Svaka zgrada ima 9 dijelova, odnosno 9 posebnih ulaza koji su iste veličine i jednako vrijedne. Zašto 9? Pa mi to simboliziramo kao danas ima 9 neovisnih monoteističkih religija, pa svaka od tih religija ima potpuno isti pristup u taj hram. Vidio sam neke knjige, ali vi nemate nešto kao Bibliju, Kuran, odnosno svetu knjigu? Imamo. Imate? Imamo. Bahá'u'lláh je to nazvao najsvetijom knjigom, Kitab-i Aqdas. To je knjiga zakona Bahaja, u kojoj je on detaljno propisao na koji način bi čovjek trebao živjeti u današnjem suvremenom društvu, da bi dostigao prosperitet, da bi ostvario ono što je, zbog čega je on u stvari došao na zemlju, a to je jedinstvo čovječanstva. Dakle, ta religija teži jedinstvu čovječanstva i Bahá'u'lláh je rekao da će na koncu njegove dispenzacije, kao što su sve objave prije do sad doživjele svoje potpuno ispunjenje, biti na zemlji jedinstvo. Je li su isto te neke vjerska pravila iz tih prethodnih svetih knjiga prenesena u Bahaj svetu knjigu? Ne. Ne. On je napisao potpuno novu knjigu. Dakle, ta knjiga se na nekim dijelovima oslanja zato jer je praktičan život uređen na taj način kako je on to opisao, jer recimo mi imamo post od izlaska do zalaska sunca, slično što imaju ovi prijašnji muhamedanci, ali razlika je u tome što mi to radimo 19 dana. Radite? Ne, 19 dana je post, a ne 40 kao kod njih. Dakle, on je smanjio vrijeme, rekao je da su ljudi sad otprilike rođeni puno sposobni na neki način. Bahaj, još jedna monoteistička religija, ne tako stara, a je li suvremena ili konzervativna? Apsolutno je suvremena. Biste li priznate istospolne parove, brakove? A? Sad se vas malo zatekao. Pa, otprilike mi dajemo svakom čovjeku da u odnosu, odnosno komunikaciji sa spisima i sa Bogom direktno, jer on kaže da sad više ne treba svećenstvo koje je prije bilo da bi poučavalo ljude, nego kaže da mi imamo direktnu vezu s Bogom. Dakle, Bahai ljudima koji su, recimo, traže takva ispunjenja u životu, jednostavno savjetuju da pročitaju svete spise, da vide što se u svetim spisima o tome govori, da se direktno obrate Bogu i da u odnosu prema tome što će tamo naučiti, vidjeti ili ne naučiti, dobiti saznanje, znaju što trebaju u životu učiniti. Dakle, Bahai nisu na taj način konzervativni, odnosno da potpuno isključuju ljude. Dakle, mi prihvaćamo sve ljude i u odnosu prema tome kakav mi imamo nauk, mi njima dajemo da pročitaju to. Ali u Bahai vjeri nitko nema autoritet objašnjavati spis i reći što on znači. Jel imate svećenike uopće? Nemamo. Svećenstvo znači, nemate je ukinuto. Mislim da mormoni isto nemaju kao svećenike, htio bih imati kao goste. Mislim da oni su braće, sestre, tako ste vi nekako po toj prilici? Ne, znači mi nemamo nekakvih takvih uopće. Pa tko upravlja vama? Univerzalna kuća pravde. Znači, Bahá'u'lláh je uveo novi sustav administracije koji do sad nikad nije viđen na planeti Zemlji. Uveo je nešto što se zove savjetovanje i nešto što se zove lokalne kuće pravde i univerzalna kuća pravde. Dakle, univerzalna kuća pravde, ona je tijelo od 9 članova
koji de facto upravljaju poslovima Bahaa i vjere. Oni upravljaju na taj način da kada dođe u budućnosti ili sada nekakva potreba vremena, a koja nije objašnjena u spisima i gdje ljudi ne znaju što i kako napraviti, onda oni imaju pravo tumačenja i reći na koji način se neke stvari rješavaju. Vrlo ste zanimljivi, ali pretpostavljam da ste trn u oku drugim religijama. Pa ne znam zašto bi bili. Možda mi njima jesmo, ali da. Nama ni jedna religija ni na koji način nije niti... Kad ste otvoreni prema svima. Da, mi smo otvoreni, znači nama svi ljudi, de facto Bahá'u'lláh kaže da smo mi svi jedan narod, da je cijela zemlja de facto jedan narod, da su svi jedna rasa. Ne priznaju, Bog ne priznaje da postoje žuti, crveni, bijeli, da postoje države, jer mi kad gledamo zemlju od zgore iz svemira, mi ne vidimo da je ucrtana Amerika, to je sve samo zemlja. Samo vidimo lijepi planet. Tako je, lijepi planet. I mi želimo da to ljudi shvate. Znači, mi smo za to da svaki narod ima svoje opredjeljenje, ima svoju narodnu nošnju, ima svoj jezik, on je apsolutno takav kakav je. Vrijeme nam brzo ide. Pitanje za kraj. Vjerski obredi? Nema ih. Nemate. Ne, znači, on kaže da vjera koja je samo sastoji se od obreda i praznovjernih ceremonija, da to nije vjera. Krštenja? Nema. Pristupanje vjeri? Ne. Dakle, kako ću ja reći da sam Bahá'í? Potpišete se da kažete da ste vi Bahá'í. Dođem k vama, u vašu crkvenu općinu, pretpostavljam da je službeni naziv. Ne, nemamo crkvenu općinu. Ne, ne. Genijalni ste. Imamo lokalno duhovno vijeće. Dakle, to je isto 9 članova koji vode brigu o poslovima zajednice. Imamo novi kalendar koji je 19 puta po 19 dana. Sve je novo, drugačije, jako suvremeno i potpuno je primjereno današnjem čovjeku. Najljepša vam hvala, gospodine Vlado Mihoci. Ako niste znali, Kolumbija je država na samom vrhu popisa sretnih država i sretnih stanovnika. Osjeti se to na svakom koraku. Podsjećam da je riječ o ljudima koji ne vole sukobe, pa se ne čudite njihovoj čuvenoj jednostavnoj ljubaznosti. Kolumbija se nalazi na sjeverozapadu Južne Amerike. Na sjeveru izlazi na Karibsko more, a na zapadu na Tihi ocean. Klima je odlična, a najbolja ljetovališta su, a gdje bi bila nego li na Karibskom moru. Zanimljivo je kako je sve puno izvora, slapova i jezera s toplom vodom, tako na putu iz Kalija, izuzetno lijepog trećeg po veličini grada u Kolumbiji, u kojem je uvijek toplo, s ozračjem salse na svakom koraku, a prema Buenaventuri, na Atlantskom oceanu, nailazim na kupališta uz koje su izgrađeni jednostavni ugostiteljski objekti. Budući da je to blizu Buenaventure, većina kupača je afričkog crnačkog porijekla. Inače, crnačko stanovništvo čini samo 4% stanovništva Kolumbije, dok su 58% mesteci, 20% bijelci, mulati, mješanci crnaca i bijelaca čine 14%, te zambozi, mješanci crnaca i indijanaca nekih 3%. Prije dolaska Europljana bilo je nešto manje od 2 milijuna domorodačkog stanovništva, a danas ih je manje od 1%. Većinom su to pripadnici naroda Čipči. U svijetu postoje posebne helikopterske službe koje zbrinu stradale u roku sat vremena od trenutka nesreće. U Hrvatskoj je nemamo, ali postoje liječnici, pravnici i ekonomisti koji to žele ostvariti. Prepustimo riječ Mladenu Turečeku, predsjedniku udruge HELP. Helikopterima liječnici pomažu. Sad ćemo malo i letjeti, ali letjeti za dobro. A o tome će nam najbolje govoriti gospodin Mladen Tureček, predsjednik udruge HELP, a to znači... Helikopterima liječnici pomažu. Kako to dobro zvuči. Da, pa to je i skraćenica. He, helikopterima, L, liječnici, P, pomažu. Kada gledam sva svoja putovanja svijetom,
uvijek piše u onom papiru, ugovoru za zdravstveno međunarodno putno osiguranje, da je osigurana helikopterska služba u određenoj vrijednosti da me spasi. To su uglavnom manje više privatne tvrtke, a negdje je uključen i Crveni križ. Ali kako to izgleda kod nas? Što je razlog i da ste osnovali tu udrugu, nije li tako? Tako je, ali s time da se mi zalažemo da se takva služba o kojoj vi pričate uspostavi u Hrvatskoj već 13. godina. Čekajte, pa u helikopteri u Hrvatskoj voze, gledamo izvješća na središnjem dnevniku, helikopter je prevezao putnika s Brača u Split u bolnicu, tako trudnicu. Je, tako je. I mogu vam odmah dati i podatak, 890 putnika, odnosno pacijenata, je prevezao. Ali to nije hitna helikopterska služba. Ovo je zdravstvena služba? Ne, ovo je samo prijevoz pacijenata. To je kao da vozite autobusom umjesto bolničkim kolima. Mm-hmm. Dakle, mi nemamo helikoptere, odnosno u Dubrovniku je jedan policijski, koji je sličan ovome koji je kod nas na stolu, koji bi mogao raditi hitnu helikoptersku medicinsku službu. To podrazumijeva da liječnik u ovakvom helikopteru dolazi do pacijenta i da ga vozi u bolnicu. Kod ovih helikoptera o kojem ste vi sad pričali, čujemo i tako dalje, prvo liječnik dolazi do pacijenta, pa onda ustanovi da treba helikopter, pa onda se vozi do, vozi do aerodroma ili do helidroma koji može takav helikopter primiti, pa se vozi sa helikopterom do ponovno helidroma kraj bolnice, opet neki 200-300 metara u Splitu, čak i više, kažu 400, i opet bolničkim kolima, jel? I tek onda je pacijent primljen. Ova sva i tek onda je pacijent umro. Recimo, moglo bi se dogoditi, mogu vam davati primjer, ali mislim da imamo relativno kratko vrijeme, kako to se radi u Rijeci, tamo je, odnosno za otoke Kvarnerske, tamo je još gore od ovoga, jer se prvo vozi brodom, pa se vozi bolničkim kolima, pa helikopterom, pa ponovno bolničkim kolima. Ja se u šali malo crnog humora, tam reći da bi bilo pametnije da je čovjek na licu mjesta preminuo. Postoji zlatni sat. Tako je. Što je to? Upravo zbog zlatnog sata je u svijetu uspostavljena ta služba. Znači, osim Slovenije i Hrvatske, čitava Europska unija ima takvu službu. Zlatni sat je vrijeme od trenutka događaja, pazite, ne od trenutka zvanja, dolaska doktora, dolaska helikoptera. Znači, helikopter. Od trenutka kad sam opao s neke stijene i razbio se. Tako je, kad ste se unesrećili, a ne ono kad je zvanom. Pa do trenutka dok se taka osoba u kojoj je život ugrožen ne zbrine u bolnici. I zato je taj zlatni sat vrlo teško postići, a ovaj čitav sustav je upravo postavljen zato da bi se moglo do takve osobe doći i brzo prebaciti u bolnicu. Za to trebaju suvremeni helikopteri od ovih vojnih koje sada koristimo. Tako, ja sam vam spomenuo sad autobus i bolnička kola. To je u tom smislu i ovdje. Znači, u ovim helikopterima se nalazi u principu liječnik, ali mislim da bi za naše gledatelje bilo interesantnije da objasnimo na koji način se uopće helikopter diže. Dakle, kad je taj netko nazvao 194, na bazi triježnih pitanja o stanju pacijenta ili o svom stanju, ako je u stanju govoriti, dispečer na 194 odlučuje da li šalje bolnička kola sa liječnikom ili šalje helikopter. I to je to vrijeme koje mi u stvari zarađujemo, jer ako je odmah krenuo helikopter, onda znamo i da je velika šansa da će preživjeti. Govorili smo o potrebi uvođenja te helikopterske službe, ali rekli ste Rijeka loša situacija. Dubrovnik, jer ne bi li te helikoptere možda trebalo staviti negdje oko Metkovića, gdje je više otoka i tako dalje? Izvrsna konstatacija. Izvrsna konstatacija. Što je s Istrom? Šutite u Istri. U Istru, nažalost, šutimo u Istri, a Istra je perjanica našeg turizma, u koju dolaze, kao što smo malo prije spomenuli, gosti koji u svojim zemljama takvu službu imaju. I normalno je da očekuju da im u Istri im bude život spašen. Zbog gabarita, zbog udaljenosti bolnice, vojni helikopter Morhov sad Krka u Istru uopće ne leti. Znači, Istra trenutno nije pokrivena.
nije niti čitav kontinent. To sam htio pitati, što nema, je s kontinentom? Znači, što mi imamo ako stradam u Pleternici? Ide bolnička kola. Mi upravo... Znači, papuku padnem negdje na brdu. Da, da, bez obzira da li se vam se dogodila prometna nesreća ili ste pali, neka nesreća na radu, bez obzira ili dijete tu u školi ili bilo gdje drugdje, kod kuće, sport, vi nemate osim bolničkih kola koja su pitanja koliko, u koje vrijeme će doći. Po proračunima iz Europe koje mi imamo i dobili smo, između 6 i 10 timova bolničkih kola zamjenjuje te jedan timova, zamjenjuje ovakav jedan helikopter. Postoji jedan krasan helidrom, bolnica u Dubravi, nova bolnica. Bar meni lijepi helidrom. tu je veliki ovaj problem. Vidim da ste se dobro pripremili. Gotovo svi helidromi kraj bolnica koji su rađeni, a govorimo sad o Dubrovniku, govorimo o Splitu, govorimo o Zagrebu. U Rijeci se još nije počeo graditi, u Puli se još nije počeo raditi. U Karlovcu je napravljen i trebalo je biti napravljen u Slavonskom Brodu. Oni su građeni za ove velike helikoptere koje vi govorite. A da budu što dalje od bolnice, tako da ne uzme... Tako je, radi buke, ali ne samo radi buke, nego zbog potiska od elisa, oni jednostavno mogu uništiti krovove kada bi sleteli blizu kuća. Upravo to i je razlog da se ovakvi u svijetu helikopteri se primjenjuju, jer oni mogu u ulicu, na parking ili na mali plato. Kako je to lijepa priča. Želim vjerovati u ostvarenje, ali ste mi jedan podatak zanimljiv rekli o cijeni čovjekovog života. Ne. Ne, nisam vam rekao, ali sad ćemo to reći onako kako jednostavno treba. Jednostavno sam rekao, ali ćete vi objasniti. Tako je, ja ću vam objasniti. Naime, cijena života, ljudskog života ne može se reći, jer za svakog od nas je to nemjerljivo, pogotovo ako nam neko bliži iz obitelji je strada. Međutim, postoje izračen u Europskoj uniji u odnosu na sve što jedan čovjek prolazi. Na bruto društveni proizvod, i to je jedna velika formula, a uglavnom na bazi te formule za svaku pojedinačnu državu u Europskoj uniji se izračunava gubitak države zbog prerane smrti građana. To je službena formula. Mm-hmm. I za Hrvatsku on iznosi 1.333.000 eura za izgubljeni jedan život. Još jedan ponovite. Znači, gubitak države za preranu smrt građana je 1.333.000 eura za svaku preranu smrt. U mirovinsko bi rekli, pa to nije točno, uštede na mirovinu. Da, jasno. Da, ali nije to pitanje, to je pitanje i djeca su, nas dvojica, oni koji su u punoj radnoj snazi. I to su i socijalne pomoći i sve ostalo je uračunate, naravno PDV i tako dalje. Znači, država bi trebala itekako naći interes da osnuje takvu službu da vam pomogne. Tko bi tu trebao biti u tome? Možda Hrvatski autoklub, Crveni križ, na koga računate da bi možda bio nositelj tog posla, nazovimo to tako. Opet odlično pitanje. Dakle, mi kao udruga HELP ne smatramo se niti financijski, niti kadrovski dovoljno snažnima da bismo mogli ići u uspostavu takve službe. Po uzoru na Austriju i Njemačku, koje Njemačka od 70. godine, Austrija od 83. godine, imaju takve službe i pokriveni su cijeli teritorij, mi bismo predložili i želja nam je da to radi HAK. Znači da napravi jednu neprofitnu, unutar se, oni su udruga, ali da napravi neprofitnu firmu. Ta neprofitna firma ne bi dijelila dobit osnivačima, odnosno dioničarima, nego bi dobit išla u razvoj firme. Ali to nije baš tako velika novina kada govorite o HAK-u, ako se sitimo Automoto saveza Jugoslavije, koji je itekako brinuo i o stranim turistima, sitimo se u Slavonskom Brodu su napravljeni ugostiteljski objekti, sitimo se priče o Turcima koji su stavljali ciglu na papučicu brzine, kako bi ih prisilili da tamo sjednu, da jedu ovu halal hranu i tako dalje. Bila je i helikopterska služba u to vrijeme. Da, Jugoslavija je 85. godine izdvojila jednu flotu i registrirala ju
jer se mora raditi o civilnoj službi radi osiguranja života u tim helikopterama i tako dalje. Registriralo je kod Automoto Saveza Jugoslavije. U Splitu, u Zagrebu, u Ljubljani i u Beogradu je postajao helikopter koji je ovim, pratio ovu autoput. Bratstva jedinstva, nekadašnji Bratstva jedinstva. I, ovaj, i bilo je predviđena sljedeća još Skoplje. Međutim, to je radilo od 85. do 90. odnosno do početka rata. Nakon toga je stalo, mi smo se prebacili na MORH i na te vojne helikoptere, a i u drugi nisu bolji, nažalost, nego mi. Niti jedna bivša. Držim palče da budemo brži od Slovenaca. Zahvaljujem vam na dolasku u emisiju. Hvala i vama na pozivu. Nadam se da smo gledalcima objasnili. Kratko i zgrovito. Dragi moji, najljepše vam hvala što ste proveli vrijeme s nama i očekujem vas i sljedeći puta na programu vaše omiljene televizije. Hvala lijepa.